Smatraju ga najvećim svjetskim plesačem i koreografom. Nastupa na najpoznatijim pozornicama svijeta i ponovno je u Zagrebu. Roberto Bolle večeras i sutra gostuje u Hrvatskom narodnom kazalištu. Uz zvijezdu Milanske skale u baletnom spektaklu sudjeluju i njegovi prijatelji, također vrhunski svjetski plesači. Gala baletni koncert uz nastup i umjetničko vodstvo samoga Roberta Bollea nastao je kao projekt prije 10 godina, no svake godine i programski i izvođački drugačiji. Talijanska zvijezda i njegovi baletni prijatelji izvode ga u svjetskim opernim kućama i na otvorenim prostorima kako bi privukli što veći broj posjetitelja. Uvijek volim pokazati različitosti između klasičnog i modernog baleta. Klasični su svakako Labuđe jezero, Don Quixote, a sasvim suvremena Mona Lisa ili moj solo ispred video zida s virtualnim efektima, tako da zaista svatko može uživati. Osim u Italiji, slavni umjetnik i prijatelji iz cijeloga svijeta svoje su plesno majstorstvo predstavili publici u Tokiju, Pekingu, Londonu, Njujorku, a Zagreb se ovim koncertima priključio popisu svjetskih metropola koje će ugostiti Bollea i prijatelje na ovogodišnjoj turneji. Presretna sam što mogu sudjelovati u ovom projektu koji svake godine sve više raste i okuplja predivne prijatelje plesače. Hrvatska je publika Bollea prvi put vidjela prije 10 godina kada je gostovao u Giselle i Labuđem jezeru u zagrebačkom HNK-u. On je, ajmo reći, 3-4 godine sigurno unaprijed rasprodan, jer nemamo zaboraviti, to je jedan od najvećih međunarodnih baletnih zvijezda današnjice, tako da nije lako doći do jednog Roberta Bollea. Na programu gala koncerta točke su iz najljepših klasičnih baleta Labuđeg jezera, Romea i Julije, Don Quixota te najnovijih koreografija. Ovaj baletni spektakl zagrebačka publika može pogledati u srijedu, a u srpnju sljedeće godine Roberto Bolle i prijatelji gostovat će u Pulskoj areni.